Bismillahirrahmanirrahim. Jednom prilikom dok je prolazio pored slonova, čovjek zastade i začuđeno se zapita: kako to da ovako velika stvorenja bivaju zadržana samo malim užetom koji se veže za njihovu prednju nogu? Nikakvi lanci, nikakvi kavezi, samo uže za koje je bilo očito da ga ove životinje mogu pokidati bilo kada, samo kada bi odlučile da pobjegnu. Iz nekog razloga one to nikada ne učine. U tom trenutku je primijetio trenera u blizini te ga upita: zašto te velike životinje samo stoje tu i ne pokušavaju pobjeći? Tada mu trener odgovori: znate, kada su slonovi mladi i puno manji nego sada, koristimo uže iste veličine kako bismo ih vezali, ako je oni nemaju snage prekinuti. Kako odrastaju, sve se više navikavaju na činjenicu da ne mogu pobjeći. Počinju vjerovati da ih uže još uvijek može zadržavati i zato i ne pokušavaju više pobjeći. Čovjek je bio zapanjen. Ovi veliki slonovi u bilo kom trenutku mogu se osloboditi tih užadi, pa i samog trenera, ali zbog njihovog uvjerenja da ne mogu, ostaju tu zaglavljeni i zatvoreni zauvijek. Nevjerovatno je kako ovako velike životinje, obeshrabrene neuspjesima iz prošlosti i kada postignu svoju punu snagu, i dalje vjeruju da jedno malo uže i dalje, baš kao nekada, može ih zadržati i zato i ne pokušavaju pobjeći. Uvijek odustaju. Koliko nas, poput ovih slonova, ide kroz život vjerujući da neke stvari ne možemo postići, jer smo nekada pokušali i nismo uspjeli. Da li svaki neuspjeh na kraju mora ostati neuspjeh, ili je dovoljno da ga prebrodimo, počnemo iznova s novom energijom i voljom ka postizanju uspjeha u bilo kom segmentu u našem životu? Da li odustajemo onda kada prosto prihvatimo trenutnu situaciju kao nepromjenjivu? I dopustite mi da vam postavim samo jedno pitanje. Čime ste vi zaista vezani? Šta je to što vas zadržava ili vam možda služi kao izgovor da ne postižete ono što ste oduvijek željeli i da se nastavite zadovoljavati nečim malim ili pak ispodprosječnim?